Lijep pozdrav poštovani gledatelji, pratite vijesti mreže TV Split. Sveučilište u Splitu dobilo je priznanje kao jedna od top 25 institucija u cijelom svijetu po broju znanstvenih radova u otvorenom pristupu, te je vrlo uspješno plasirano na još nekim od rangiranja. Rektor Sveučilišta u Splitu zajedno sa svojim suradnicima predstavio je uspješan plasman Splitskog sveučilišta na tri prestižne svjetske ranking liste. Samo prema u multirank rangiranju, Sveučilište u Splitu dobilo je priznanje kao jedna od top 25 institucija u cijelom svijetu po broju znanstvenih radova u otvorenom pristupu. Prije nekih desetak dana ja sam osobno dobio na svoj mail izvještaj od svjetske rang liste sveučilišta gdje je uključeno 20.000 sveučilišta gdje su nam čestitali za izvanredan zapravo uspjeh jer smo se rangirali među 3,9% najboljih sveučilišta na svijetu. Međutim, i tu smo zauzeli 763. mjesto. Međutim, kad vidite koliko je sveučilišta iz kojih zemalja da tako kažem, uz veliku financijsku potporu s kojom oni rade i za nas, stvarno mislim da moramo biti ponosni. Nije to jedina lista koja priznaje Splitskom sveučilištu golemi napredak, kazao je rektor. Jedna je U Multirank lista i druga je lista takozvanih Hanzeatska lista najinovativnijih sveučilišta na svijetu. Ono što nas veseli kad pogledamo sve ukupno U Multirank listu, da je ove godine sveučilište u Splitu po toj listi zapravo ocijenjeno kao najbolje sveučilište u našoj državi. Od 748 sveučilišta iz Europske unije, naše sveučilište je zauzelo visoko 335. mjesto. KFUR ljestvica prvenstveno mjeri kvalitetu obrazovanja studenata, ali i prestiž članova fakulteta i kvalitetu njihovog istraživanja. Dakle, ono što se tu broji, to je broj znanstvenih radova, ali također i koliko ih je objavljeno u vrhunskim znanstvenim časopisima, koliko su citirani i koliko ih je baš visoko citirano. I kao što je rektor rekao, da bolje osjetimo koliko je to značajno, možemo se usporediti sa Ruđerom Boškovićem. I tako ako mi gledamo taj broj dokumenata u zadnjih 10 godina, on je 6776 u Splitu, 6708 na Ruđeru. Dakle, to je blizu, ali nešto malo više u Splitu. Ono što je jako bitno je, mi možemo te citate, odnosno utjecaj naših radova, normirati po područjima. I onda vidimo stvarno koliki je značaj tih radova. Sveučilište u Splitu neprestano doskače mnogim problemima u visokom školstvu, pa i samom reakcijom na pandemiju koronavirusa. Znamo da je u fundusu našeg projekta zapravo mobilnost i da je pandemija COVID značajno uticala na mobilnost i nastavnika, studenata i profesora, pa smo i to iskoristili u pozitivnom smjeru jer smo zajedno s našim partnerima osmislili kako ćemo unaprijediti virtualnu mobilnost i sada smo trenutno prvi u Europi koji smo osmislili bilateralne učionice, virtualne bilateralne učionice za naše profesore. Dakle, svi naši profesori trenutno se prijavljuju takve učionice i mogu sudjelovati u nastavi svih drugih 5 umreženih sveučilišta u Kielu, Gdansku, Malti i Brestu i Kadizu. Gledajući se ukupno europska sveučilišta, Splitsko je 472. a u svijetu sveučilište zauzima 803. mjesto. Što je najinteresantnije, a to je da smo institucija koja je među top 25 institucija u cijelom svijetu po broju znanstvenih radova u otvorenom pristupu. I kad ovako pogledate sve skupa po toj rang listi, mislim da stvarno možemo biti ponosni gdje radimo, na kojem sveučilištu radimo, u gradu u kojem živimo i u državi za koju zapravo sve to radimo i sve činimo da naše znanje, edukacija, stručnost dođe do izražaja na sveobuhvatnu radost svih nas. Samo tako društvo u cjelini može napredovati i grabiti prema naprijed, a u što zasigurno spada i inovativnost Splitskog sveučilišta, koje je jako osnovano prije 46 godina, već sada stoji uz bok mnogim sveučilištima sa stoljetnom tradicijom i puno većim financijskim sredstvima.
Lubenice, jagode, bobičasto voće, mrkva, peršin, rajčica, paprika samo su neke od sezonskih namirnica koje se mogu pronaći na šarenim štandovima proizvođača na splitskoj peškariji. Bogata ponuda mami Splićane, ali po kojeg stranca koji polako pristižu u grad pod Marjanom. Žarke boje i miris voća i povrća privlači svakim danom sve veći broj kupaca. Trešnja, breskva, poma, sve živo. Evo. Krompir, cikla, kapula, mrkva, sve ova nije skupo, blitva, ne prska se, eko, stajsko gnjojivo, viš, 5 kuna, mac, vidi, čovjek bi je i ja, bez da je kuha. Hvala, malo blitve i malo rikule, Bogu hvala, sutra je Sveti Ante, pa da idemo sutra u Svetom Ante u Gornju Kostranu, danas sam donila rikulu, jutro sam je kosila, brala, evo vidite, i to je sve, šta ima reći, a drugo nema šta reći. Iako se čini kako je tržnica ispunjena kupcima, rijetko koji Splićanin i napuni vrećice, a tek ponekom prodavaču stranci koji u ovo doba popune ulice grada Splita, popune i džep. Uvijek je bilo, ali uvijek od kad ja znam, kad završi djeci škola, onda stranci dolaze, a prije to sve malo i ništa. I tako. Koliko to utječe na vašu prodaju? Mnogo, mnogo, jer ja živim od 7. i 8. mjeseca, čak i 9. A ovo prije sve malo i ništa, malo i ništa, eto. Ja od Bog prijatelja, ja ajmo reći ovako, čak od 12. mjeseca na ovamo nisam prodao 100 litara ulja, ali znate koliko je to, 6 mjeseci, 7, to je ništa. A kad dođe 7. mjesec, 8. mjesec, i to ne kruzeri, i ne, ne, samo aute, Slovenija, Austrija, Češka, Mađarska da ne govori, pa kad ljudi idu kući, onda uzmu po 10 litara. Stranca ni vidit, niti jednoga nije prošlo. Nijedan, ove godine, užas. Koliko vam to znači za prodaju? Pa slušaj, nije puno nami za prodaju, nami je najbitnije naši ljudi da se vrate na pazar, da ne iđu u centre. A za strance, on bi uzeo 2 trišnje, jednu ovu, jednu pomu, nema tu. I do sad mi na pazaru nismo imali koristi u stranaca. Bar ja od kad radim na pazaru. Ni ove godine kad je bila najveća guža. Dok je pazar vrvio turistima prošle godine, Splićani često znali i gunđati zbog gužve koju su stvarali. Ove godine ih se traži svijećom i svi ih zazivaju. Jednog smo pronašli. Oduševljen je raznolikošću voća i povrća i veličinom kultnog splitskog pazara. Uživam u ovome rimskom okruženju, čak i egipatskom. Oduševila me tržnica i današnji sunčan dan. Jer je svježe voće, odlazak na tržnicu, prvo je što uradim svako jutro, a onda odrađujem sve ostalo. Iako su tržnice uobičajene u Europi, i to je ono što mi se najviše sviđa u Europi, ova tržnica je iznenađujuće velika. Ovako što ne može se naći u Americi, uživam u ovome. A domaćim proizvodima počastili su se i Splićani. Pogledajte, fažoleta, kapulice, mesa, svašta puno. Zapravi jedan ljetni ručak. Je. Je li vam skupo? Nije, jer ljudi se muče, rade, trebamo priznati. Teško je, ali trebamo priznati. Meni je dobro. Ma, ribe za 20 kuna i nešto bez veze, kolača za 40. Je li vam skupo? Nije. Ko ima, hvala Bogu. A ovdje sa tržnice kupujem zelje i, i paprike. Eto, to je to. Je li vam skupo? Pa šta ja znam, ja nisam prodavač, pa onda ne znam. Ali vi ste kupac pa nije, kupcu ili je skupo ili nije? Ja se pogađam. Ja se pogađam s njima. Barakohule, trišnje, blitva, ma svašta, luka. Nemojte me. Prave ljetne namirnice. Je, prave ljetne namirnice. Evo, kupit ću malo, raspizu. Malo povrća i gotovo. Sve domaće. Sve domaće. Najtraženije sočne ljetne namirnice bit će pravo osvježenje za vruće dane koji nas ovog ljeta čekaju. Etno selo na Skradinskom buku prvorazredna je turistička atrakcija gdje posjetitelji mogu svjedočiti oživljenim starim zanatima, mlinara, kovača i tkalje i uživati u glazbi obnovljene stupe.
Rijeka Krka živući je dokaz korištenja prirodnih vrijednosti za potrebe lokalnog stanovništva, a tome svjedoče brojni mlinovi koji su postojali u antičko doba i još postoje uzduž njenog toka. Mlinovi na rijeci Krki tipološki pripadaju sustavu predindustrijskih postrojenja. U životu stanovništva cijele Dalmacije u srednjem vijeku i šire imali su izniman značaj i donosili velike prihode. Gotovo svaka vodenica imala je koš i stupu. Stroj za omekšavanje sukna je izrađen isključivo od hrastovine koja jamči potrebnu tvrdoću materijala i trajnost stroja. U stupi se dogotovljavalo domaće sukno i pokrivači, a obično je bila smještena u sedrenoj pećini. Jaki mlaz vode udarao je u palce grede i pokretao dva snažna drvena bata. Oni su lupali po suknu i na taj ga način smekšavali. Sukno se na stupanje i valjanje donosilo iz šire okolice, a te su poslove obavljali mlinari. Stupanje i valjanje napušteno je 1970. godina. U obnovljenim stupama na Skradinskom buku i Roškom slapu danas ponovno odzvanjaju ritmični udarci bata. Na području rijeke Krke sve do 60. godina prošlog stoljeća gotovo svaka obitelj izrađivala je sukno koje se dobivalo od ovčje vune. Tek istkano sukno imalo je grubu teksturu tkanja bez dobrih termičkih i taktilnih svojstava, te se donosilo u stupu i koš kako bi se omekšalo i postalo kompaktnije za izradu tekstilnih predmeta kao što su prekrivači, posteljina, vreće, torbe i odjeća. Deblje sukno za posteljinu se stupalo, a finije za izradu odjeće i biljaca valjalo se u košu pod mlazom rijeke. Obrada se provodila u stupama udaranjem drvenim patovima, kroz valjanje i izbijanje sukna, a cijeli proces trajao oko 30 sati. Iako u 21. stoljeću stupa predstavlja tek dio očuvanog kulturnog identiteta u zvucima bata koji se razliježe etno selom na Skradinskom buku i u vodenici na Roškom slapu uživaju milijuni posjetitelja iz cijeloga svijeta. Sa splitske istočne obale ponovno su uspostavljene osnovne trajektne linije. S povoljnom epidemiološkom situacijom linije se vraćaju u redovnom redu plovidbe, a od ponedjeljka na državnoj trajektnoj liniji Supetar-Split će se umjesto 8 polazno-povratnih putovanja dnevno održavati njih 9. Iako će se posljedice pandemije koronavirusa još dugo osjećati, život kakav pamtimo se lagano vraća na staro. Mnogim je Splićanima to slobodan odlazak na neki od otoka koji su trajektima i katamaranima povezani sa dalmatinskom metropolom. Iako se brodske linije ponovo uspostavljaju, zbrajaju se financijske štete. Gubitak prihoda u odnosu na prošlu godinu je značajan. Što se tiče odnosa na prošlu godinu, sad u ovo neko, ajmo reći, što smo imali pred blagdansko i blagdansko vrijeme, negdje smo na 30% u odnosu na prošlu godinu, tako da zaista je evidentan velik pad prometa. Ali evo, možemo biti malo i optimistični, zaista je bilo malo i šušura, pred blagdanski dan, blagdan, evo jutros smo imali također evo pun parking vozila, tako da zadovoljni smo s obzirom na situaciju. Polako se s ponosom uspostavljaju redovne linije, pa će uskoro trajektna luka Split raditi punom parom. Nemamo više onaj raspored koji je bio u vrijeme korone, onih mjera ograničavanja, tako da smo s ovim ponedjeljkom i Supetar polako se, znači, normalizirao svojih 9 linija. Vis nam je na 2, Stari grad na 3 plus teretna linija radnim danom, to je 4. Tako je. Polako smo normalizirali van sezonski red plovidbe i vidjet ćemo kako će se stvari odvijati. Svakodnevno se prati promet i u kontaktu smo i sa resornim ministarstvom i Agencijom za obalni prijevoz. I tu smo, flota je spremna za sezonski red plovidbe i gužvu. Između ostalog, pojačat će od ponedjeljka liniju Supetar-Split polascima u večernjem terminu kako je i inače bilo. Supetar, evo, ajmo reći, smo ga kompletirati ćemo ga od ponedjeljka, tako da ćemo imati 9 linija, znači u ponedjeljak se vraća i ona večernja u 23.59 iz Splita i u 22.45 iz Supetra. Evo, pomalo, zagrijavamo se, ali evo, nadamo se staroj gužvi u našoj luci. Sezona u ovo doba trebala je biti već u punom jeku, pa time i cijene trajektnih linija nešto skuplje. Pitanje je hoće li se cijene podizati ukoliko u naredna 2 mjeseca dođe veći broj turista. Za sada tu informaciju još uvijek nemamo. Osim što su nam, znači, katamaranske linije po sezonskim cijenama, jer su po sezonskom redu plovidbe, ali ovo za sada je po van sezonskim cijenama.
Iako se još uvijek čeka na uspostavljanje međunarodnih linija, stiže i manji broj stranaca koji odlaze na srednje dalmatinske otoke. Pa što se tiče međunarodnih linija iz Splita, to očekujemo uspostavljanje krajem idućeg tjedna. Što se tiče stranaca, pa Slovenaca najviše, nešto Njemaca, Čeha i evo, to što prevladava naši domaći gosti. Reklamacija u agenciji ovog brodara na raspored plovidbe za sada nisu imali. Pa što se tiče putnika, evo nemamo za sad nekih posebnih reklamacija, možemo reći da su zadovoljni sa u odnosu na što su cijene ostale, znači ove van sezonske u dogovoru sa Agencijom za obalni linijski prijevoz. Tako da evo, svi smo u nekakvom iščekivanju turističke sezone, tako da većih problema za sad nemamo. Ako i bude, tu smo da ih rješavamo na zadovoljstvo naših putnika. Trajektna luka Split uskoro će biti kompletirana svim linijama i spremna za doček turista. Madeži su dobroćudne pigmentne promjene na koži, većina ih je bezopasna, ali postoji madeži s većom šansom za nastanak melanoma u njima i zbog toga je redovan pregled vrlo važan u ranom otkrivanju malignih oboljenja kože. Posebnu pozornost zaštiti kože treba posvetiti u ljetnim mjesecima, kada se većina ljudi prekomjerno izlaže suncu. Svakim odlaskom na plažu, odnosno prekomjernim izlaganjem suncu, svoju kožu izlažemo i opasnosti od UV zračenja. Posljedice neodgovornog ponašanja prema najvećem ljudskom organu najčešće se manifestiraju u obliku alergija, ali i malignih oboljenja kože. Kako bi se to izbjeglo, potrebno je zaštititi se na ispravan način, kako pojašnjava dermatovenerologinja Neira Pujzina Ivić. Kožu treba štititi s kremom sa zaštitnim faktorima. I treba je nanositi pola sata prije nego što se dođe na plažu, dakle u debelom sloju. Otprilike to onaj jedna bočica, odnosno čašica za žesticu, kad se ona ispuni sa tim mlijekom za tijelo, to je otprilike količina koja je potrebna da bi se čovjek namazao. Pola sata potrebno je da naša koža upije zaštitni sloj koji smo nanijeli na nju. Prilikom svakog kupanja ili brisanja ručnikom s kože se skida i do čak 80% nanesene zaštite. Zato je postupak potrebno ponavljati više puta. Otprilike preporuča se isto tako nošenje dugih rukava, odnosno fizička zaštita, pogotovo kod male djece do druge godine života. Njima zbog omjera težine tijela i površine kože se ne preporuča davanje, odnosno mazanje sa nekakvim kemijskim spojevima, nego ih onda zaštitimo ili boravkom u sjeni, ili sa šeširićima, ili sa dugim rukavima i dugim nogavicama. Dermatolozi preporučuju i da se u određenom dijelu dana izbjegava odlazak na plažu. To je obično od 11 do 3, tada je sunce najjače, pogotovo u podne je u zenitu, tada najjače su zastupljene ove zrake koje upravo djeluju na taj način da omogućuju stvaranje karcinoma. Tek 20% melanoma nastaje iz madeža na koži, upozorava doktorica Pujzina Ivić, kazuje kada zvono zvoni na uzbunu. Ako je to iz madeža postojećeg madeža, onda se taj madež počinje mijenjati, tako da počinje biti asimetričan, da počinju rubovi biti nazubljeni kao nekakva tratinčica, dakle, ili neoštri, da boja nije ravnomjerno raspoređena i da se povećava u dijametru, dakle, da te promjene, da se nešto događa. Istovrsne promjene se mogu vidjeti i na novostvorenim melanomima, dakle, koji nisu od početka madeži, nego su melanomi. Baš kao i kod drugih malignih bolesti, struka bilježi rast oboljelih od karcinoma kože. Dolazi na danak nezaštićivanje od prije 20-30 godina. Tumori vam neće kože nastati od danas do iduće godine. Tako može nastati melanom, jer organizam nema nekakvu, kako bih rekla, evolucijsku zaštitu nakon oštećenja stanica koje stvaraju pigment. Dok ove druge pokrovnog epitela, one već imaju evolucijski određene ugrađene mehanizme, alate kako očistiti i rješavati ta oštećenja koja su nastala od ultravioletnog svjetla. Loša je vijest da ljudska koža već počinje stariti u 26. godini života. Do tada se sama relativno dobro brani od štetnosti UV zračenja, a nakon toga vrijeme je da sami počnemo pojačano voditi računa o njezinom zdravlju. Umjetno tamljenje ili sunčanje u solariju kao prevencija i nije najbolji odabir u zaštiti kože. Solarije mi jedino upotrebljavamo, odnosno preporučamo, kod osoba kod kojih se pojavljuje alergija na sunce. To je nešto što mi preporučimo da se bolesnici prethodno izlože ultravioletnom svjetlu.
Međutim, valja naglasiti da to sunce, da ta pigmentacija koju daje solari nije jednaka onoj pigmentaciji koju daje sunce. Tako da to nije zaštita nakon solarija je sasvim drugačija nego ona koja se događa nakon sunca. Ipak sunce nije jedini krivac koji je odgovoran za kožna maligna oboljenja. Ne mora vam to biti, sve on ovisi gdje radite. Ako radite s određenim kemikalijama, može vam i to biti. Ako ste prethodno imali nekako oštećenje kože u kojem je vrlo često dolazilo do upale, pa smirivanja upale, pa ponovno upale, ili mjesto gdje je koža zračena, sve su to recimo elementi kronične infekcije, prethodna zračenja, kontakt s kemikalijama, sve su to faktori koji mogu doprinijeti pojavi tumora. Ne treba zanemariti ni one pozitivne strane sunca koje blagotvorno utječu na ljudsko zdravlje, naravno sve dok njemu uživamo umjereno i odgovorno. U organizaciji Jedriličarskog kluba Split jutros je u istoimenoj lučici startala 67. Splitova regata krstaša. Na startnoj poziciji prema Jelsi, na utrku dugačku 32 nautičke milje, zaputile su se 33 jedrilice. Sudionike regate ispratio je i naš Joško Elezović. Jugozapadni vjetar od 7 čvorova išao je na ruku sudionicima 67. Splitove regate krstaša. Omogućio im je da utrku započnu već u portu. Predsjednik organizacijskog odbora Marko Mišura kaže kako je ovogodišnja Splitova regata okupila rekordan broj sudionika. Zadovoljan je i vremenskom prognozom za naredna 3 dana trajanja utrke. Imamo 33 broda, što je skoro i rekord. I vrijeme nas lijepo očekuje. Biće maestrala i sunca i toplo, tako da se nadamo lijepom jedrenju. Imamo li neki brod koji je favorit, koji prednjači? Pa mislim da je prvi put regata dosta izjednačena, tako da ne bi izdvaja nikoga, ali imamo lipo 33 broda razvrstanih u 5 skupina. U svakoj skupini ima najmanje 5 brodova, tako da ja očekujem dosta izjednačenu regatu. Na svojoj jedrilici, staroj 35 godina, dugačkoj 9 metara iz Splita prema otoku Hvaru, zaputio se i Korčulanin Darko Prižmić. Pa ja se nadam, mislim, uvijek smo dobro prolazili, brod je relativno dobro brz, velika iskustva i to, pa se nadam, se u najbolje. Je li mu odgovara više ili manje vjetra? Pa bolji je brod za manji vitar i tako, mada ide u krmu i po jakom vitru jako dobro. Koliko članova posade? 4. Jesu iskusni jedriličari? Pa posada mi baš nije toliko iskusna, ali eto, ja jedrim već 45 godina, pa ćemo nadoknaditi. Povratak regataša iz Jelse u Split predviđen je za nedjelju. A nedjelja za sad u prognozi ima neka kiša, ja se nadam da je neće biti i imat ćemo neku tremontanu, opet sunce, nadam se. Ideja je da se starta odmah iz Jelse i po toj tremontani da se dođe do Splita, do Lučice i da bude etapa pune dužine, to bi bilo super. A bez obzira na vremenske uvjete, slavlje u Splitovoj Lučici u nedjelju po povratku sudionika regate neće izostati. Tradicija je to koja se ne prekida već 67 godina. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas u vijestima mreže TV Split. Slijedi i vremenska prognoza. Hvala vam na pozornosti i ostanite i dalje uz naš program.